solednje dane u eliti obeležilo je pucanje tikve između Marka Janjuševića Janjuša i Aneli Ahmić. Mnogi su slutili da će tako nešto da se dogodi, osim Uroša Stanića koji je u njima pronašao svoje roditelje te ih je idealizovao. Aneli i Janjuš su u lošim su odnosima još od žurki kada je Aneli napravila skandal povede na ljubomorom koju je izazvao alkohol. Stoga su oni bili glavna tema razgovora za crnim stolom. I dok je njihov usvojeni sin Uroš ubeđen da se oni i dalje volje i poziva zarađene strane da dikutuju, Mensu Rajdar Pašić je sasvim drugačijeg mišljenja. Ovako stvari stoje, ovde niko nikoga ne mrzi. I sinu prihvatamo, na laž reagujemo. Cele sezone je bio gnev na jednoj ženi, jer se videla neiskrenost i iskrenost. Ključna stvar je odnos koji treba da se vidi. Meni je Milena jasna, ona je to što je rekla, bila je akter pa je rekla to. Mnogi sumnjaju na Anelinu situaciju, želim da kažem šta većina ljudi misli, ali ne smeju da kažu. Janjuš misli da je ona neiskrena, on misli da je ona gora nego što se ponaša. Ja samo kažem šta je moguće rekao je Mensur. Ona ima emocije i treba da ih pokaže, rekao je Sloba. Ja njemu nonstop govori da ga volim, dodala je Aneli. Za najnovije vesti kliknite zvon, like i subscribe.